Zdravo svima i dobrodošli u Samrinu kuhinju. Ako trebate nešto slatko, brzo i osvježavajuće, evo savršenog recepta za vas. Ovaj voćni kompot gotov je za svega 15 minuta. Detaljan popis sastojaka nalazi će se u opisu videa, a kroz sve sastojke proći ćemo i kroz sami video. U šerpu dodajem pola kilograma zaleđenog šumskog voća. Možete koristiti i drugo voće po vašoj želji, na primjer maline, jagode ili višnje. Također možete koristiti i svježe voće, ali evo ja sam koristila zaleđeni šumski miks. U pola kilograma voća dodajem 1 litar vode. U to ću isto dodati 2 vanilin šećera i 150 grama običnog bijelog šećera. To ću lagano promiješati i ostaviti da prokuha. Nije potrebno dugo kuhati, dovoljno je samo da proključa i nakon 2-3 minute možete dodati puding. Dakle, sa strane sam u 100 ml vode dodala puding od vanilije. Također i puding možete koristiti po želji. Ja sam koristila vaniliju, a možete koristiti okus maline i jagode po vašem izboru. Sada ću tu smjesu za puding dodati u voće. I dovoljno je da se to kuha još nekih 2-3 minute i desert je spreman. Preporučujem da ovaj recept servirate ohlađen i obavezno isprobajte ovaj recept, nećete se pokajati, jako brzo i jako osvježavajući. Pišite vaše utiske u komentarima da li vam se sviđa, ukoliko ste isprobali. Hvala vam na gledanju ovog videa i do sljedećeg puta, prijatno!